Titu poslanica svetoga apostola Pavla. Glava prva. Od Pavla, sluge Božjega, a apostola Isusa Krista po vjeri izabranih Božjih i po poznanju istine pobožnosti, za nad vječnoga života koji obeća nelažni Bog prije vremena vječnih, a javi u vremena svoja riječ svoju propovjedanjem, koje je meni povjereno po zapovijesti spasitelja našega Boga, ti tu pravome sinu povjeri, nas obojice blagodat, milost, mir od Boga Oca i Gospoda Isusa Krista spasa našega. Zato te ostavih ukreti da popraviš što je nedovršeno i da postaviš po svim gradovima svečenike, kao što ti ja zapovjedih, ako je ko bez mane, jedne žene muž i ima vjernu djecu, koju ne kore za blud i za nepokornost. Jer biskup treba da je bez mane kao Boži pristav, ne koji sebi ugađa, ne gnjevljiv, ne pijanica, ne bojac, ne lakom na pogani dobitak, nego gostoljubiv, blag, pošten, pravedan, svet, čist, koji se drži vjerne riječi po nauci, da bude kadar i savjetovati sa zdravom naukom i pokarati one koji se protive jer ima mnogo neposlušnih, praznogovorljivih i umom prevarenih, a osobito koji su iz obrezanja, kojima treba usta zatvoriti, koji cijele kuće izopačuju, učeći što ne treba, poganoga dobitka radi. A reče neko od njih, njihov prorok, krećani svakda lažljivi, zli vjerovi, besposleni trbusi. Svjedočanstvo je ovo istinito, zaradi toga uzroka karaj ih bez šteđenja da budu zdravi u vjeri. Ne slušajući židovskih gatalica ni zapovijesti ljudi koji se odvraćaju od istine. Čistima je sve čisto, a poganima i nevjernima ništa nije čisto, nego je opoganjen njihov um i savjest. Govore da priznaju Boga, a dijelima ga se odriču, jer su mrski i neposlušni i ni za kakvo dobro djelo valjani. Glava druga. A ti govori što pristoji zdravoj nauci. Starcima da budu trijezni, pošteni, čisti, zdravi u vjeri, u ljubavi, u trpljenju. Staricama također da žive kao što se pristoji svetima, da ne budu opadljive, da se ne predaju vrlo vinu, da uče dobru, da uče mlade, da ljube muževe, da ljube djecu da budu poštene, čiste, dobre kućanice, blage, pokorne svojim muževima, da se ne huli na riječ Božju. Tako i mladiće savjetuj da budu pošteni. A u svemu sam sebe podaj za ugled dobrih dijela, u nauci cijelost, poštenje, riječ zdravu, nezazornu. Da se posrami onaj koji se protivi, ne imajući ništa zlo govoriti na nas. Sluge da slušaju svoje gospodare, da budu ugodni u svačemu, da ne odgovaraju, da ne kradu, nego u svačemu da pokazuju dobru vjeru, da nauku spasitelja našega Boga ukrašuju u svačemu. Jer se pokaza blagodat Božja koja spasava sve ljude, učeći nas da se odrećemo bezbožnosti i želja ovoga svijeta i da pošteno i pravedno i pobožno poživimo na ovome svijetu čekajući blažena nada i javljanja slave velikoga Boga i spasa našega Isusa Krista, koji je dao sebe za nas da nas izbavi od svakoga bezakonja i da očisti sebi narod izbrani koji čezne za dobrim dijelima. Ovo govori i savjetuj i karaj sa svakom zapovješću da te niko ne prezire. Glava treća opominji ih da budu pokorni i poslušni gospodarima i zapovjednicima i gotovi na svako dobro djelo. Ni na koga da ne hule, da se ne svađaju, nego da budu mirni, svaku krotost da pokazuju svim ljudima. Jer i mi bija nekda ludi i nepokorni i prevareni, služeći različnim željama i slastima, upakosti i zavisti živeći, mrski budući i mrzeći jedan na drugoga a kad se pokaza blagodat i čovjekoljublje spasa našega Boga, ne za djela pravedna koja mi učinismo, nego po svojoj milosti spase nas banjom prerođenja i obnovljenjem duha svetoga, kojega izli na nas obilno kroz Isusa Krista, spasitelja našega, da se opravdamo blagodaču njegovom i da budemo našljednici života vječnoga po nadu. Sine Tite, istinita je riječ i u ovome hoću da utvrđuješ da se oni koji vjerovaše Bogu trude i staraju za dobro djelo. Ovo je korisno ljudima i dobro. A ludih zapitkivanja i teftera od plemena i svađa i prepiranja o zakonu kloni se, jer je to nekorisno i prazno. Čovjeka jeretika po prvome i drugome svjetovanju kloni se, znajući da se takovi izopačio i griješi i sam je sebe osudio. Kad pošaljem k tebi Artemu ili Tihika, postaraj se da dođeš k meni u Nikopolj, jer sam namislio da on djezimujem. Zenu zakonika i Apola lijepo opremi da imaju sve što im treba. Ali i naši neka se uče napredovati u dobrim dijelima, ako gdje bude od potrebe da ne budu bez roda. Pozdravljaju te svi koji su sa mnom. Pozdravi sve koji nas ljube u vjeri. Blagodat sa svýma vama. Amen.